Dobar dan, dragi prijatelji. Sve vas puno pozdravljam. Evo danas relativno lijep dan, pa sam odlučio malo da u dvorištu napravim reda. Da malo po dvorištu popalim što ima koje kakvog korova, papirića što su psi navukli, ostaci drveća i tako. Sad će to vateć gorit, pa ću ja onda samo paziti da se to ne proširi. A inače proljeće je idealno vrijeme ili ovako lijepo vrijeme za čišćenje i pravljenje reda po dvorištu. Nisam nešto osobito vrijedan, priznam, ali što se mora se. Eto, veliki pozdrav od vašeg Saše iz Poganovaca kod Osijeka. Zapravo iz Poganovaca između Osijeka i Našica, da bude malo precizniji. Sve najbolje, živjeli.